Da li se vaše poduzeće tijekom godinama razvija ili ostajete isto? Nema veze da li ste vlasnik ili ste neko ko radi u toj firmi. To je jako bitno pitanje. Da li se kroz godine širite i učite kako u poduzeću generirati više izvora prihoda? Živite li za pitanje kako mogu razvijati stvari, kako mogu još više pridonijeti sebi, svojim zaposlenicima, klijentima, svijetu? Ajmo pogledati primjer Walta Disneya. Počeli su kao kreatori animiranih filmova. Sad imaju svoj Disney kanal, Disney krstarenja, Disney World, Disney kolekcije odjeće, parfema i tako dalje. Ako bih pitao čime se sad bave i koje je njihove područje, teško bi mi odgovorili, jel tako? Takvi poduzetnici razmišljaju na široko, ne samo da slijede tržišne trendove, već ih kreiraju. Inovativni su, ne plaše se i uvijek su korak pred svima. Odlično predviđaju, traže rješenja za što veći broj ljudi, investiraju uglavnom u sebe, u poduzeće, u svoj razvoj. Široko su otvoreni za nove mogućnosti, vole se povezivati i ne rade samo na jednom području. Zanimaju ih brojne stvari, zanima ih kako izgraditi posao unutra svog posla, kako proširiti svoj posao, kako dodati još 2 ili 3 stupa prihoda koji će biti čvrsti temelji njihovog poduzeća, kako poduzeće učiniti raznovrsnim i inovativnim, osobni rast, poslovni rast, financijski rast, rast poduzeća. Sve to ide jedno uz drugo. Neki ćete reći u tradicionalnom svijetu biznisa, pa kako ima veze osobna rast sa rašćom firme? Pa ima, kako. A ako vi kao vlasnik se ne razvijate i rastete, vaša firma se neće razvijati, tako će da propada. Iako poduzetnik ima pravo znanje, vještine i stav, podržavaju ga i podižu njegov život na novu razinu, sve te vještine, osobna rast, financijska rast. Znači, ne mislite da možete uspjeti bez ovoga. Više o financijskom upravljanju, kako radi novac, kako upravljati novcem, zaštititi novac, investirati novac, više o poduzetništvu, način razmišljanja poduzetnika, milionera, navikama i ritualima bogatih ljudi. Naći ćete na našim trening platformama kada počnete raditi posao sa nama ili na ovom YouTube kanalu ili možda na podcastu Dnevna doza motivacije ili na nekim drugim profilima, ali ako želite baš u dubinu na tim poljima morate nekako doći u kontakt sa nama i onda ćemo vama pomagati kako možete, i reći ćemo vama kako možete, ajmo reći, podići taj svoj životni standard i poslovni, osobni rast poboljšati unutra našeg poduzeća gdje trenutno proširujemo svoj tim po cijelom Balkanu. Ako se vidite u nekom takvom timu gdje je rast, razvoj, zajedništvo, osobna rast, poslovna rast, duhovna rast, financijska rast, povezana sa poslovnom prilikom, misija, financijska pismenost u svakoj kući. Ako želite raditi u industriji novaca u kojem je stekao bogatstvo i Warren Buffett, onda ste na pravom mjestu. Ajmo se vidjeti, ajmo popričati, ajmo graditi zajedno vašu priču o uspjehu, ajmo poboljšati taj naš Balkan.